u zadnjih par dana slušamo u medijima priču oko toga da roditelji mogu samo 15 minuta dnevno dolaziti u bolnicu da pogledaju svoju djecu. Raspravlja se o tome da li će rodilje imati priliku imati svoje pratnje na porodima, pa me zanima do koje razine zapravo Stožer civilne zaštite Varaždinske županije može utjecati na takve mjere i u kojoj je mogućnosti županija zajedno sa bolnicom osigurati cijeli taj postupak i sigurnost u bolnici da djeca mogu u nekom duljem periodu biti posjećena od svojih roditelja u bolnici i da se rodiljama osigura bilo kakva pratnja na samome porodu. Županijski stožer je kontinuirano u dobroj komunikaciji sa nacionalnim stožerom. Ako ste pratili, vjerujem da jeste, bila vrlo zanimljiva tema, jest da sad zanimanje nekako s vremenom jenjava. Naši prijedlozi su išli uvijek ponekad i dan, dva prije prema nacionalnom stožeru i uvijek su bili i prihvaćeni. Znači u prvom valu je, kad smo u ožujku bili, smo stavili naglasak jer premalo se znalo o toj bolesti. Imali smo rezultate samo iz okolnih država koje su bile u eksponencijalnom rastu i bile su zastrašujuće. Jasno da smo i sa županijske strane intenzivno dali prijedlog da se što prije zatvore mjesta masovnog okupljanja kako bi se spriječilo širenje virusa i to se dogodilo. Došlo je do lockdowna, došlo je do apsolutnog zatvaranja, ali isto tako i županija kad se situacija malo primirala i kako su dolazile više informacija o samom virusu, da je županija također stavila naglasak da se osnovno pravo na rad dozvoli i da se opet i obrtnicima omogući rad. Ono što treba posebno spomenuti, znači u županijskom stožeru je i epidemiološka služba, Zavod za javno zdravstvo, ravnatelj bolnice, ravnatelj doma zdravlja, naglasak se stavlja na struku i to je osnova, znači prije svega u kojem smjeru idemo. Ono što se zanemarilo i mogu reći, naglasak se definitivno u 3. i 4. mjesecu stavio na fizičko zdravlje, zanemarilo se psihičko zdravlje i sigurno treba u ovoj situaciji naglasak stavljati na to i vidim da i nacionalni stožer upravo tu komponentu ima u fokusu jer ne smijemo zanemariti koliko odvojenost znači djeteta od roditelja isto može psihički naštetiti djetetu, isto tako i zakinuti roditelje od ove uspomene kod poroda, ali koliko je bitno nazočnost partnera, mogu iz osobnog iskustva potvrditi, ja vjerujem Luka da i postoji osobni razlog kod tebe, tako da sigurno sa naše strane nećemo poticati i dati suport nekakvim zabranama, nego se naglasak upravo mora stavljati na edukaciju. I kad bi se baš ove mjere koje već jesu propisane, preporučene, kad bi se one poštivale, ne bi nikakvih zabrana trebalo doći. Znači naglasak treba stavljati na edukaciju.